Dobroveče u centralnoj informativnoj emisiji televizije OBN. Ja sam Adriana Kurtiša i vijesti dan. Pucnjava u Cazinu iz automatske puške ubio jednu osobu, a drugu ranio. Otvaranjem birališta jutros u 7 sati počeo drugi krug predsjedničkih izbora u Hrvatskoj. Veliki broj ljudi, preko 40 svjetskih lidera, okupili se u centru Pariza u sklopu Marša solidarnosti. Objavljen video džihadiste ubice, tvrdio da pripada Islamskoj državi. U Cazinskom naselju Klisa jutro se u 6:50 dogodila pucnjava, nakon čega je jedna osoba podlegla u bolnici od povreda. Ovu informaciju potvrdio je glasnogovornik MUP-a Unsko-sanskog kantona. Uviđaj je završen, istraga se tek nastavlja. Jutro su 6:50, policijska stanica Cazin zaprimila je dojavu o odžanom incidentu u naselju Klisa u općini Cazin, u kojem je 25-godišnjak iz Cazina iz automatske puške ispalio više hitaca u pravcu vozila u kojem su se nalazila dva lica. Radi se o 25-godišnjaku iz općine Cazin i 47-godišnjaku također iz općine Cazin. Vozač, odnosno lice koje se nalaze u vozilu, su bez zaustavljanja nakon ovog incidenta nastavili vožnju u pravcu doma zdravlja u Cazinu, gdje im je ukazana medicinska pomoć, a nakon toga su i prebačeni u kantonu bolnicu Bihać na dalje medicinsko zbrinjavanje. Nažalost, 7:35, 25-godišnjak je usred dobivenih povreda i preminuo, dok je 47-godišnjak još uvijek u kantonu bolnicu Bihaću i u tom trenutku mogu samo potvrditi da nije životno ugrožen. Policija je slobode lišila počinioca ovog krivičnog djela, pronašla je oružje, također i tragove, odnosno čahure koje su pronađene na licu mjesta, i u toku je kriminalistička obrada nad ovim licem. Uviđaj su izvršili pripadnici kriminalističke policije iz Bihaća uz saradnju sa dežurnim kantonom tužiocem koji je ovo djelo kvalificirao kao krivično djelo ubistva. Motiv? Da. Za sad još uvijek ne možemo govoriti o motivima. Obrada počinioca ovog krivičnog djela je u toku. Nadamo se da ćemo imati motive narednim danima kad se završi kompletno ova sveštačenja, odnosno uzmu izjave od svih očevidaca, naravno svjedoka koji mu dati neke podatke više u ovom događaju. Policijski službenici uprave policije MUP-a kantona Sarajevo počeli su jutro s policijsku akciju kodnog naziva Panorama u svrhu rasvjetljavanja i dokumentovanja više krivičnih djela saopćeno iz MUP-a. Kako se navodi, akcija se provodi pod nadzorom kantonalnog tužioca. Na osnovu dosadašnjih poduzetih mjera i radnji prikupljene su činjenice i dokazi koji ukazuju na postojanje osnova sumnje da je izvršeno više krivičnih djela iz oblasti Kaznenog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Policijski službenici uprave policije nastavljaju planirane aktivnosti sa ciljem potpunog dokumentovanja i rasvjetljavanja pomenutih krivičnih djela. A otvaranjem birališta jutros u 7 sati počeo je drugi krug predsjedničkih izbora u Hrvatskoj. U utrci za predsjednika države bore se aktuelni predsjednik Hrvatske Ivo Josipović i Kolinda Grabar-Kitarović, kandidatkinja HDZ-a, kao dva kandidata koje su dobili najviše glasova u prvom krugu izbora koji je održan 28. decembra. Prema podacima Državnog izbornog povjerenstva Hrvatske, koje je 5. januara objavilo potpune rezultate izbora za predsjednika Republike Hrvatske, Ivo Josipović u prvom krugu održanom 28. decembra 2014. godine dobio je 38,46% glasova, a njegova protukandidatkinja Kolinda Grabar-Kitarović 37,22%. Prvi krug predsjedničkih izbora okarakterisala je veoma mala izlaznost birača. Aktualni predsjednik Hrvatske Ivo Josipović nakon glasanja na drugom krugu predsjedničkih izbora jutros u Zagrebu kazao je kako očekuje pobjedu. Josipović zajedno sa suprugom Tatjanom glasao je na biračkom mjestu u mjesnom odboru Zrinjevac u Pavlovićevoj ulici u hrvatskom glavnom gradu Zagrebu jutros u 7:15. Sada očekujem rekordno visoku, upravo zato sam izašao ovako rano da to bude poticaj ljudima da izađu na izbor. Josipović se osvrnuo na odnos Hrvatske sa zemljama regije. Odgovarajući na upit da li će odnos Zagreba prema Sarajevu biti promijenjen i šta može očekivati hrvatski narod koji živi u Bosni i Hercegovini u slučaju njegove pobjede, Josipović je rekao da Hrvatska ima stabilnu vanjsku politiku pa i u odnosu na Bosnu i Hercegovinu. Nastavit ću podržavati put Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji. Nastavit ću isto tako biti prijatelj Bosne i Hercegovine, nastojati pomoći da se unutar Bosne i Hercegovine postigne sporazum o ustroju Bosne i Hercegovine, o jednakopravnosti građana
naravno to je stvar unutarnja Bosne i Hercegovine, ali prijatelji uvijek dobro dođu i naravno nastavit ću suradnju sa svim narodima, posebno s hrvatskim narodom u Bosni i Hercegovini. Kandidatkinja za predsjednicu Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović izvršila je građansku dužnost na biračkom mjestu u 10. mjesnom odboru nadbiskup Antun Bauer u Zagrebu. Ona je poručila kako vjeruje u svoju pobjedu. Kandidatkinja HDZ-a naglasila je da očekuje veću izlaznost od prvog kruga, dodavši da želi obnoviti zajedništvo u Hrvatskoj. Kada je riječ o položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini, Grabar-Kitarović je rekla da se zalaže za potpunu konstitutivnu jednakopravnost hrvatskog naroda. Staću uza sve prijedloge, uza sve pozicije koje budu zastupali legitimni predstavnici hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Nadam se dogovoru između triju naroda i nacionalnih manjina o unutarnjem uređenju. Ukoliko to ne bude bilo moguće, onda neka se ide i na međunarodnu konferenciju kojom će se ići u nadogradnju Daytona, jer ne može se više dopustiti da hrvatski narod spada na razinu nacionalne manjine, već Hrvatska može i mora, ima i ustavnu obvezu, a i obvezu slijedom Daytona, stati u zaštitu hrvatskog naroda. Hrvatski državljani sa pravom glasa i učešća na predsjedničkim izborima u Hrvatskoj od 7 sati jutro su u velikom broju pristizali na biračko mjesto, koje je otvoreno u zgradi ambasade Hrvatske u Sarajevu. Pored birališta u Sarajevu, građani Hrvatske u Bosni i Hercegovini mogli su glasati na još 14 biračkih mjesta, 10 u Mostaru, 2 u Sarajevu, 2 u Tuzli i 1 u Banja Luci. Predsjedniku Republike Hrvatske Ivi Josipoviću mandat ističe 18. februara 2015. godine, tako da bi novo izabrani predsjednik mandat započeo 19. februara 2015. godine. Ovo su šesti predsjednički izbori nakon 1990. godine, kada su provedeni prvi demokratski izbori u toj zemlji. Predsjednik se bira na mandat od 5 godina. Prema Ustavu Republike Hrvatske niko ne može biti biran više od 2 puta za predsjednika. Predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine, član predsjedništva naše zemlje, Dragan Čović, jutros je glasao u osnovnoj školi Ilija Jakovljević u Mostaru. Dragan Čović, hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine, nakon glasanja izjavio je kako očekuje da će predizborna obećanja kada su u pitanju Hrvati u Bosni i Hercegovini biti ispunjena i da će u budućnosti izborna pravila biti promijenjena tako da će građani moći glasati na više mjesta. Komentirajući odnose između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, Čović je kazao Hrvatska se ne treba miješati u unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine, te da je dovoljno da uvažavaju ono što je u Daytonu potpisano i ono što piše u Ustavu Republike Hrvatske. Upitan da prokomentariše uspostavu vlasti na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, Dragan Čović je rekao da će ona biti uspostavljena do kraja ovog mjeseca. Što se tiče glasovanja, odnosno realizacije onog što smo imali na izborima u 10. mjesecu u Bosni i Hercegovini, privedeno ipak kraju. Kasnije ćemo 15 dana, 15.1. u četvrtak će biti sjednica Doma naroda. Ja sam očekivao da ona bude prije nove godine, znači kasnije otprilike 15 dana. Već tjedan iza toga mi ćemo imati podijeljene resore na vijeću ministara i federalnoj vladi. Drugim riječima, ne vidim nijednog razloga da do kraja prvog mjeseca ne funkcionira nova vlast. Siguran sam da taj četvrtak će biti izabran predsjednik federacije, da će izabrano biti Dom naroda Bosne i Hercegovine, što je ključ svega, nema parlamenta, i vodstvo Doma naroda Federacije Bosne i Hercegovine. Time kreće čitav proces i provjere kandidata i uspostave te vlasti. Tako da, možda se moja prognoza nije ostvarila, ćemo do kraja prošle godine to imati, ali ako i bude kašnje ovih 15-20 dana, će biti rekordan rok da smo uspostavili vlast na svim razinama. I s te strane ne trebamo biti nezadovoljni, međutim, ja mislim da konačno moramo početi raditi jer nadmudrivanje je prošlo vrijeme. Prema mišljenju Dragana Čovića, svi zajedno trebaju graditi Bosnu i Hercegovinu po mjeri čovjeka. Čović nije krio kome je dao svoj glas, a to je Kolinda Grabar-Kitarović. Veliki broj ljudi i preko 40 svjetskih lidera okupili su se u centru Pariza u sklopu Marša solidarnosti. Stotine hiljada ljudi pristiglo je iz svih dijelova Pariza kako bi se priključili historijskom maršu izrazu solidarnosti. Marš je organiziran u znak sjećanja na 17 ubijenih ljudi koji su postali žrtve smrtonosnih terorističkih napada koji su se desili ove sedmice u glavnom gradu Francuske. Protestna šetnja nazvana Plačem za slobodu krenula je sa Pariškog trga Republike. Na početku marša evropski lideri su rame uz rame praćeni aplauzom poveli okupljene građane u šetnju.
BBC javlja da se danas okupilo čak milion građana Francuske. Drugi mediji procjenjuju da je na trgove i ulice došlo 700.000 osoba. Na ulicama gradova primjetno je veliko prisustvo policije i vojske. Najveća koncentracija sigurnosnih snaga je u Parizu. Marš solidarnosti, današnji događaj, neki su nazvali demonstracijom protiv terorizma. Protestnu povorku poveo je predsjednik Francuske François Hollande, koga prate njegove kolege iz više od 40 zemalja. Više od 50 državnika iz cijeloga svijeta uhvatili su se za ruke i predvodili protestnu šetnju. Povremeno iz mase ljudi čuli su se uzvici podrške stradalima u terorističkim napadima u Parizu i Francuskoj, dok je kolona prolazila ulicama glavnog grada. Više od 5500 policajaca i vojnika angažovano je danas u Parizu i okolini, od kojih njih 2200 samo za osiguranje marša. Veliki broj evropskih lidera pridružio se francuskom predsjedniku François Hollandeu. U Parizu su danas premijerka Njemačke Angela Merkel, premijeri Velike Britanije i Italije David Cameron i Matteo Renzi, predsjednici Izraela i Palestine Benjamin Netanyahu i Mahmud Abbas. U istom lancu podrške su i predsjednik Ukrajine Petro Porošenko i ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov. Francuska je poduzela sve mjere kako bi garantirala sigurnost današnjeg marša solidarnosti u kojem učestvuju evropski lideri i zadržala najviši stepen sigurnosti u Parizu, izjavio je francuski ministar unutrašnjih poslova. Vlasti žele da održe visok stepen mobilnosti i opreza. Sve su mjere preduzete kako bi bila osigurana sigurnost mitinga. Holland je nakon sastanka sa liderima upozorio da teroristička prijetnja po Francusku nije okončana. Između ostalog, još uvijek traje potraga za Hayat Boumedine, djevojkom Amedi Koulibalija, koji je ubijen nakon što su sigurnosne snage upale u košer supermarket u istočnom dijelu Pariza, gdje su kupci držani kao taoci. A danas je objavljen video džihadiste Amedija Koulibalija u kojem je tvrdio da pripada Islamskoj državi. Ko je video snimio i emitovao nije poznato. Nagađa se da je snimljen nakon što je Koulibaly ubio policajku, a prije nego što je izazvao talačku krizu u košer marketu u Parizu. Govoreći u kameru, muškarac je rekao da je ustao protiv policije, dok tekst koji ide preko slike potvrđuje da je ubio policajku na jugu Pariza u četvrtak i napao jevrijsku prodavnicu narednoga dana, prenosi Tanjug. Na snimku je rekao da je koordinisao svoju akciju sa braćom Kauši, koji su izvršili teroristički napad na magazin Charlie Hebdo, u kojem je ubijeno 12 osoba. Koulibaly je rekao da je odan prije svega kalifu Abu Bakr al-Baghdadi.